Dragi gledatelji, vrijeme je za kroniku Virovitičko-podravske županije. Ostanite s nama i pogledajte koje vam sve priče donosimo ovog puta. Prvog kolovoza na snagu su stupile izmjene i dopune Zakona o sigurnosti prometa na cestama. Njima su drastično povećane kazne za prometne prekršaje, a postojaće i mogućnost oduzimanja automobila kod ponavljača prometnih prekršaja. Iz Ministarstva unutarnjih poslova poručuju da izmjenama žele podići razinu sigurnosti i prometne kulture. A što se sve mijenja, donosimo u nastavku. Strože i gotovo duplo veće kazne od sutra čekaju sve one koji neće poštivati prometna pravila i propise. Jer na snagu stupa novi zakon prema kojemu se predviđaju snažnije kazne za počinitelje prometnih prekršaja, a za 8 najtežih i najčešćih prekršaja kazne se u nekim slučajevima i utrostručuju. To su upravljanje vozilom nepropisnom brzinom za 50 km na sat u naselju i više, vožnja pod utjecajem alkohola iznad 1,50 promila, odbijanje alkotesta, odbijanje testiranja na droge i na lijekove, upravljanje vozilom prije stjecanja prava na upravljanje, upravljanje vozilom u vrijeme dok je izrečena mjera opreza, gdje je izrečena zaštitna mjera zabrane upravljanja motornim vozilom. Zatim upravljanje motornim vozilom dok je ukinuta vozačka dozvola te namjerni prolazak kroz crveno svjetlo. U tih 8 slučajeva kazne se penju sa 5 do 15 na 10 do 20 tisuća kuna, a uz veće kazne pribrajat će se i veći broj negativnih bodova te privremeno oduzimati vozačka dozvola. Vozač koji drugi puta počini bude pravomoćno kažnjen za prekršaj upravljanja tom nepropisnom brzinom, njemu se osim te novčane kazne obligatorno, dakle obavezno, izriče zaštitna mjera zabrane upravljanja motornim vozilom u trajanju od 6 mjeseci. Onaj vozač koji pak ponovi 3 i više puta taj istovrstan prekršaj, dakle njemu se predlaže izricanje zaštitne mjere u trajanju od 12 mjeseci, dakle obavezno. Za počinjena 2 teža prekršaja vozaču će se moći i trajno oduzeti vozačka dozvola, kao i automobil kod ponavljača prometnih prekršaja. Dovoljno je istaknuti jedan primjer kako bi to u praksi trebalo izgledati. Za ovog našeg vozača kojeg smo rekli da u naselju je vozio preko 50 km na sat više dopuštene, dakle vi kažete to obijesna vožnja, to bi ipak nama išlo u zonu prekršaja, ali dakle zonu težeg prekršaja. On bi sakupio 6 prekršajnih negativnih bodova. Dakle, dovoljan je još jedan takav sličan prekršaj, primjerice vožnja pod utjecajem alkohola iznad 1,50 ili ne znam odbijanje alkotesta ili ne znam jedna od ove lepeze 8 prekršaja koje sam nabrojio, da bi se doveo u situaciju da vozaču se rješenjem ukine vozačka dozvola. Od novih izmjena nisu izuzeti niti mladi vozači koji će biti jednako kažnjeni za počinjene prometne prekršaje. A za one koji primjerice ne budu vezali sigurnosni pojas, također slijede veće kazne. Novčane kazne za nepropisno korištenje mobitela, za nekorištenje sigurnosnog pojasa i prijevoz djece u vozilu na nepropisan način, kazne su povišene sa 500 kuna na 1000 kuna. Sve te izmjene i dopune sa drastično povećanim novčanim kaznama trebale bi doprinijeti povećanju sigurnosti na hrvatskim cestama, ali i vozačkoj kulturi. Hoćemo da vozači na neki način paze na sebe i na druge, pogotovo evo i zbog ovih prekršajnih kazni koje jesu, a vidite i sami kolike su tragedije na cestama, dakle ovo bi trebala biti prije svega prevencija koja bi dovela do veće sigurnosti u cestovnom prometu. A upravo kada je riječ o onim najtežim prekršajima sa smrtnim posljedicama, stanje na području policijske uprave Virovitičko-podravske otprilike je jednako kao i u istom razdoblju prošle godine. Ono je približno isto ili nešto malo ipak bolje u odnosu na prošlu godinu. Ono što bilježimo povećanje samo broja lako ozlijeđenih. Broj poginulih je za jedan manje, teško ozlijeđenih je približno isti broj, jel? Tako da možemo ocijeniti stanje zadovoljavajuće. A uz veće kazne, nedavno su na hrvatske prometnice postavljene i nove kamere koje snimaju prometne prekršaje i na neki način pomažu policiji. A vozači diljem Hrvatske od sutrašnjeg dana morat će se naviknuti na nove,
veće izdatke ukoliko ne budu poštivali prometne propise. Prema podacima Hrvatskog zavoda za statistiku od 2015. do 2018. svake se godine iz Hrvatske iselilo više od 30.000 ljudi. Zabrinjavajuća je to brojka koja plaši mnoge, jer mnogi se žale kako je radne snage, pogotovo one mlade, sve manje. Kakva je situacija na području Virovitičko-podravske županije, doznali smo u područnom uredu Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Prema podacima Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, nezaposlenost je u Virovitičko-podravskoj županiji krajem lipnja bila manja za 16,3% u odnosu na isto razdoblje prošle godine. Iz zavoda ističu kako je najveći broj nezaposlenih osoba s trogodišnjom školom. Ja bih se osvrnila na podatke sa 36. znači naše zadnje službene podatke. Po tim podacima na području cijelog područnog ureda Virovitica imali smo 3915 nezaposlenih osoba. Prevladavaju nezaposlene osobe koje su završile trogodišnje obrazovanje i njih imamo negdje oko 30%. Zatim imamo osobe sa završenom osnovnom školom 29%, nešto manji udio je nezaposlenih sa četverogodišnjom stručnom spremom. Unatoč podacima, Virovitičani nisu optimistični i sami kažu kako je veliki broj onih koji su otišli trbuhom za kruhom. Dosta njih je van otišlo, tako da, a neki su već godinama na birovu. Takva je situacija valjda. Pa katastrofa. Svi traže posao, ali gledam, mole Boga da ga ne nađu. Ipak, po pitanju mladih s višom i visokom stručnom spremom, situacija, kažu, nije tako crna. Tu imamo 161 osobu sa višom i 132 osobe sa visokom stručnom spremom. Ali taj podatak se odnosi na apsolutno sve osobe, neovisno o tome koliko dugo čekaju na evidenciji ili koliko su godina starosti. Ako se osvrnemo samo na mlade, znači osobe do 29 godina, njih imamo negdje u tom udjelu 40%. Najveći broj nezaposlenih mladih osoba sa višom i visokom stručnom spremom koje su prijavljene na Zavod za evidenciju Zavoda za zapošljavanje, zapošljava se unutar 6 mjeseci. Znači njih 66%, to je točno 539 osoba od 811 osoba za koje smo posredovali u prvih 6 mjeseci 2019. godine, bilo je zaposleno unutar 6 mjeseci. Ovaj ostatak uspjeva velika većina naći posao unutar godinu dana od dana prijave na Zavod za zapošljavanje. No upozoravaju da ovi podaci uvelike ovise o željama mladih u potrazi za poslom. Dio mladih osoba čeka jednostavno posao u struci i nije spremno prihvatiti možda posao, nekakav priručni, pomoćni, nešto s čim će, gdje će raditi dok ne dočeka svoje mjesto u struci, a dio želine. Tako da u biti ovi koji su možda spremni prihvatiti nekakav posao kao, ne znam, konobar, kuhar, trgovac ili nešto, dok čeka na zaposlenje u struci, on će vjerojatno naći posao već unutar mjesec dana ili dva mjeseca po prijavi na zavod i onda će ga promijeniti kad dočeka priliku, a ovi koji žele isključivo određenog poslodavca, određeno radno mjesto, tip radnog mjesta ili nešto, oni neka čekaju nešto duže. Prema dobivenim podacima, najveća konkurencija je kod ekonomista i pravnika, a najveća potražnja je za liječnicima i medicinskim sestrama. Najveća potražnja je u biti trenutno vrlo vjerojatno za liječnicima svih smjerova, za veterinarima, za višim medicinskim sestrama. U biti uz njih tu su diplomirani inženjeri građevine ponajviše, zatim i elektrotehnike, strojarstva, isto tako i diplomirani inženjeri i inženjeri za sva ta zanimanja. Traži se dosta radnika u informatičkom sektoru, općenito sva nekakva zanimanja više i visoke stručne spreme koja su donekle specijalizirana za nešto. Kako bi pomogli mladima, iz zavoda najavljuju nastavak projekta Zajedno za mlade kroz Job klub. Ali ističu da je projekt podignut na višu razinu, jer su ovoga puta u obzir uzeli i osvrte mladih koji su, kako kažu, željeli imati prostor za sebe. Grad Virovitica nam je dao na korištenje prostor u Domu kulture, u Centru kulture trenutnom. Sam projekt je već krenuo,
ali ured će biti otvoren, da će mladi moći doći negdje već krajem 9. mjeseca. Imat će zaposlenu jednog savjetnika, to jest osobu koja će voditi brigu samo o toj dobnoj skupini. U biti radit će s njima aktivno kroz nekakve radionice, kako tražiti posao, kako se predstaviti poslodavcu, kroz podizanje nekakvih soft vještina na njima, tako da se lakše i brže zaposle, a oni će imati prostor gdje će moći vrlo lako navratiti, skrenuti, pogledati ponudu poslova trenutno i sve ostalo. Više o tome kako će to izgledati kada projekt zaživi, kao i hoće li doprinijeti zapošljavanju mladih u Virovitičko-podravskoj županiji, vidjet će se narednih mjeseci. Od osnovne obrade tla započinju svi radovi na zemlji, a kvalitetno izoranim tlom stvaraju se dobri uvjeti za kasniju proizvodnju. Otkriće pluga izazvalo je revoluciju u ljudskoj povijesti, a jednako važno je i danas. A to znaju i Virovitičko-podravski orači, koji su protekli vikend odmerili snage na 15. natjecanju orača Virovitičko-podravske županije u Vaškoj u općini Sopje. 16-godišnji Ivan Mikić iz Slatine protekli vikend drugi put je sudjelovao na natjecanju orača Virovitičko-podravske županije. U kategoriji ravnjaka osvojio je drugo mjesto, a njegov interes za poljoprivredu traje već 10 godina. Moram imati, ajmo reći, dobro oko, odličan, mora biti odličan pravac. Znači, gleda se, ajmo reći, sve mane, dubina oranja, brazda, zaostaci, odnosno ne smije biti ostataka na naoru, razoru, odnosno tokom cijelog oranja i još... Još puno tih, ima puno tih bodova koje žiri ocjenjuje. Jer na natjecanju orača tehnika oranja izgleda potpuno drugačije nego što ju poljoprivrednici primjenjuju na svojim poljima. Ocjenjuje se nekoliko kriterija, a najvažniji je prvi potez. Sve to prati stručni žiri. Najvažnije, evo sad trenutno su dečki počeli orati, znači otvaranje brazde. Ide se zadnje plužno tijelo i vraća se sa dva plužna tijela. Znači, to je otvaranje brazde. Kod toga se mora gledati, znači, ravnomjernost zemlje od početka do kraja, nalegnutost brazde, čistoća, znači kako svoje, koje plužno tijelo radi. I onda kada završe to, ima 20 minuta i na redu smo mi suci da to ocijenimo. I znači, kada ocijenimo, onda oni kreću oranje kruna. To znači naor na krunu i onda kako oni odmiču oranje, tako mi ocjenjujemo, znači, te elemente, nalegnutost brazde, ulaz, izlaz, sjetvena, kako je površina poorana, da li je to za sjetvu, da li je to biljni ostaci gore, da li su zaorani, to sve. Orati prema pravilima struke protekli vikend pokušao je i Marino Krapac iz Turnašice. Drugi puta sudjelovao je na natjecanju koje promovira poljoprivredu, kao i osnovnu obradu tla od koje započinju svi radovi na zemlji. Kompliciranje jako, dosta. Dođeš u polje s običnim oranjem, pustiš pluga, uštimaš ga i vozi. A ovo moraš kroz preštimavati pluga. Najteži segment je vađenje klina. Jer se mora izreživati, to mi je najteže. Evo. Ovo sve ostalo nije toliko komplicirano. Promocija poljoprivrede, promocija osnovne obrade tla, promocija tehnologije koja je izuzetno, izuzetno bitna za svakog poljoprivrednika. Iako u zadnje vrijeme, dakle, agrotehnika ide u smjeru da se osnovna obrada, odnosno oranje, sve manje koristi, međutim, još uvijek ćemo mi biti na velikom, velikom postotku korištenja ove operacije. Naravno, na stjecanje vještine, stjecanje razno raznih drugih iskustava koja će pridonijeti samoj osnovnoj obradi tla. Svoje sposobnosti u oranju pokazalo je 13 natjecatelja koji su snage odmjerili u dvije kategorije, s plugovima, ravnjacima i premetnjacima. Ono što se traži danas od natjecatelja je nešto što se u samoj praksi ne provodi. Ovdje se gledaju detalji, ovdje se gleda preciznost, svi elementi koji se traže moraju se zadovoljiti na što bolji mogući prikazan način. O tome će ovisiti ocjena i naravno plasman svakog od natjecatelja. Princip oranja je isti, ali tehnika i način provedbe je puno drugačiji. Ovo je jedini dokaz da vi znate raditi sa plugom, znači da u bilo koje doba dana, noći, znate što trebate podesiti na plugu da bi on radio idealno. Pogotovo sad danas je situacija u poljoprivredi da svi morate gledati na gubitke, na rashode, da bi u konačnici imali prinos i zaradu od tog što radite. Znači da traktor dobro radi, da se ne pati potrošnja goriva. Sve vam je to faktor koji su danas u poljoprivredi neizbježni.
Ove godine u kategoriji ravnjaka slavio je Željko Šebalj, dok je pobjedu u kategoriji premetnjaka odnio Goran Šebalj. Obojica će Virovitičko-podravsku županiju predstavljati na državnom natjecanju u rujnu u Sunji. Da se iz Virovitice može osvojiti cijeli svijet, dokazuje IT tvrtka Plava tvornica. U svom sektoru je među 4 najbolje u Hrvatskoj i među 500 najboljih u svijetu. A uspjeh temelje na svakom pojedincu koji radi u njihovom okruženju. Znanjem i vještinama koje posjeduju osvajaju vanjsko tržište, a dobitnici su i prestižne nagrade za najbolju software development tvrtku u svijetu. Evo priče. Dobri uvjeti i posao koji voli Matiju su u Plavu tvornicu doveli prije 4 godine. Uvijek sam se htio baviti programiranjem, a mobile svijet mi je onako posao zanimljiv pa sam se s tim počeo baviti. Zanimljivo mi je to što je sad posao dinamičan, što je doslovno. Jesu projekti možda neki slični, ali uvijek se pojavaju neke nove izazove koje nam je onako zanimljivo rješavati. Uz sjedište u Virovitici u poduzetničkom inkubatoru Virovitičko-podravske županije Plava tvornica ima izdvojen pogon u Osijeku. Od 2012. godine, kada je tvrtka osnovana s tek nekoliko zaposlenika, danas su stigli do 40 zaposlenih. Bore se napominju s manjkom radne snage, koje u Virovitici za IT područje nema dovoljno. Kao i svima u IT industriji, popličan izazov pronaći radnu snagu, a k tome još kvalitetnu radnu snagu još teže. Međutim, ove godine stvarno smo ponosni jer smo zaposlili 15 ljudi i prešli brojku od 40 ljudi, tako da stvarno smo ponosni na naš tim, što rastemo i što isto tako tržište prepoznalo isto priliku koju mladi ljudi mogu dobiti u Plavoj tvornici. U svoju tvrtku uzimaju i praktikante koji kasnije, ako se pokažu kao dobar potencijal, ostanu kod njih i raditi. Mladi ljudi koji se jave za praksu stvarno imaju onako šarolik izbor tehnologije na kojima se mogu razvijati dugoročno, imaju odlične mentore. I ako uzmemo primjerice u obzir da smo samo prošle godine imali 24 praktikanta, od kojih je 7 dobilo priliku da nastave raditi preko studentskog ugovora i njih već četvero je zaposleno za stalno. Ove godine smo odradili 15 praksi, stvarno vrlo, vrlo pozitivni dojmovi od praktikanata, tako da mislim da imamo stvarno onako jedan dobar pool i dobru priliku za mlade ljude. A dobru priliku u Plavoj tvornici vidio je i Marko, student fakulteta elektrotehnike i računarstva u Zagrebu. Ovdje sam došao svojevoljno, znači FER ne pruža prakse u Virovitici, ali odlučio sam malo proširiti svoje znanje i doći u Plavu tvornicu. Kako ti se sviđa u Plavoj tvornici? Pa za sad je u redu, učim jako puno PHP u tim tehnologijama, web i sviđa mi se. Trenutno na praksi radim PHP, Laravel i SQL. To je ono što korisnik ne vidi. Znači, to je što se događa ispod haube i to je meni jako zanimljivo. Znači, obrađivati te podatke, slati korisniku, to je recimo malo složenije i izazovnije i to mi se sviđa. Plava tvornica svoje poslovanje temelji većinom na suradnji s vanjskim partnerima, odnosno 80% svojih proizvoda izvoze. Najviše rade sa Njemačkom, SAD-om, Australijom, zemljama Bliskog istoka, Engleskom. Izdvojio bi recimo jednog klijenta koji je Sheikh iz Kuvajta, za kojeg radimo, pratimo njegovo poslovanje, njegovih 5 firmi i radimo web shop, radimo i mobilne aplikacije za prodaju proizvoda. A njihovu kvalitetu prepoznala je vodeća globalna tvrtka Grivi, koja posluje s vizijom promjene načina proizvodnje hrane i koja je svrstana u top 10 brzo rastućih startupa u Hrvatskoj. Za njih su izradili mobilnu aplikaciju za poljoprivredni sustav, a Grivi koja služi za menadžment farmi. Agrivi funkcionira tako da je to skup podataka koji su dobiveni sa polja od poljoprivrednika. Oni se kombiniraju sa vremenskom prognozom, sa savjetima stručnjaka i na temelju tih svih podataka ta mobilna aplikacija koju smo mi razvili za tvrtku Agrivi zapravo poljoprivredniku savjetuje što treba činiti sa svojim poljem. Znači, kada treba saditi, kada treba šprijati, kada treba orati, koje pesticide koristiti.
Svaki poljoprivrednik može uslikati svoje polje, svoj proizvod, tu jabuku koju je proizveo i može izgenerirati jedan QR kod. Taj QR kod stavi na tu vrećicu tog proizvoda te jabuke i kad ta jabuka dođe na policu trgovačkog lanca, kupac može uslikati QR kod i dobiti točnu informaciju gdje je ta jabuka proizvedena, tko je proizveo, vidjeti sliku polja na kojem je ta jabuka zapravo uzrela. Uz ovaj veliki uspjeh, Plava tvornica je dobila priznanje od američkog portala da je najbolja software development tvrtka u svijetu i time dokazala da se iz Virovitice može osvojiti cijeli svijet. Nedaleko od Virovitice, u malenom mjestašcu Kapela Dvor, smjestila se Kurija Janković. Nekada je to bila kuća za odmor, a danas je hotel Baština s 4 zvjezdice. Domaći proizvodi, prekrasan odmor u prirodi, upoznavanje netaknute prirode na biciklima, sve je to dio ponude ove turističke atrakcije, koja se nalazi u srcu Slavonije. Na mjestu gdje Slavonija grli Podravinu, 7 km sjeverno od Virovitice, u selu Kapela Dvor nalazi se Kurija Janković. Sagradila ju je obitelj Janković tijekom 19. stoljeća, a trenutno predstavlja jednu od najelegantnijih plemičkih ladenskih kuća na području Virovitičko-podravske županije. I za vrijeme stanovanja, ali i gospodarskog djelovanja u Suhopolju, sagradili nekoliko pomoćnih objekata, kao što je ovaj ovdje, koji je služio da u njemu stanuje nadglednik poljoprivredne proizvodnje, koja je bila jedan oblik, možda jedan primjer najunosnijeg gospodarskog djelovanja te obitelji toga vremena. Ali dio stambenog prostora se odnosio i na same članove plemičke obitelji, jer su ovdje dolazili i u svoja lovišta. Danas je Kurija Janković obnovljena novcem iz europskih fondova, a predstavlja dragulj graditeljske baštine koji svoju otmjenost i eleganciju nudi u ulozi hotela. Ukupno raspolažemo sa 18 soba, od toga je 13 dvokrevetnih i 5 jednokrevetnih u kategorijama deluxe, superior i standard sobe, gdje se između ostalog mogu održavati i poslovni sastanci. U svojoj ponudi svakodnevno nudi domaće namirnice lokalnih proizvođača, promovirajući na taj način mala obiteljska gospodarstva iz okruženja. Tako se na našem stolu mogu pronaći namazi od bučinih sjemenki, pržene domaće bučine koštice, domaći suhomesnati proizvodi i ostala bučina ulja. Hotel se nalazi u okruženju UNESCO-ovog prekograničkog rezervata biosfere Mura-Drava-Dunav, pa je privlačan svim onim turistima koji vole prirodu i ugodan odmor uz cvrkut ptica. Svakako žele obići ovaj lijepi seoski kraj. Ako su ponijeli svoje bicikle, provozat se našim biciklističkim rutama, a ako nisu ponijeli svoje, imamo i za to rješenje. U ponudi su naši bicikli, imamo 22 bicikla, od toga imamo i električnih i brdskih. A Kurija je od samog početka i zamišljena kao cikloturistička destinacija u ovom dijelu županije. Ta se ideja ostvarila realizacijom projekta Drava for Enjoy. Kurija je dio i plemičke rute najnovijeg turističkog proizvoda na području županije. Tu predivnu bioraznolikost doživjeti najkvalitetnije, najbolje iz pozicije biciklista, znači sa svojim biciklom. Da, ovo je u stvari primjer jedne predivne, kompletne zaokruženosti turističke ponude na našoj županiji, ali zaokruženosti jednog trenda razvoja cikloturizma u kontinentalnoj Hrvatskoj. U ovom dijelu Hrvatske ono što privlači sve veći broj turista je i lov, koji je utkan u tamošnju tradiciju nešto više od 100 godina. Ovaj se hotel nalazi na području jednog od najbogatijih lovišta na području naše županije. To su gosti više i visoke platežne moći i naravno da ponuda mora biti prilagođena i svim njihovim zahtjevima. A u budućnosti im je želja svoju ponudu i proširiti kako bi ostali konkurentni na tržištu te sačuvali svoj prepoznatljiv brend. Pa im je tako u planu u skoroj budućnosti izgradnja bazena, koji će zasigurno privući još turista u ovu zelenu oazu mira. Svaki treći brak u Hrvatskoj prema nekim istraživanjima završi razvodom.
Nije više kritična sedma, nego peta godina bračnog života. A razlozi za rastavu znaju biti uistinu različiti. No postoje još uvijek i oni brakovi koji preživljavaju sve životne uspone i padove. Takav je i brak Gizele i Marka Domakuš, koji su bračne zavjete izrekli prije punih 50 godina. Zlatni pir, koji doživi vrlo malo parova, proslavili su u svoju obitelj i prijatelje i poručili da je uz puno ljubavi, razumijevanja i zajedništva zajedničkih pola stoljeća proletjelo. Da su stvoreni jedno za drugo, znali su, kažu, čim su se ugledali. Gizela i Marko od tada svoj zajednički ples plešu već pola stoljeća. Ja sam prvi puta došla na ples. Ja sam upoznala u Novom Gradcu. Ja sam upoznala dečka. Došao je po mene plesati. I od tog dana, zato je bila ljubav na prvi pogled. I to je tako ostalo. Koliko ste godina onda imali? 16. 20. I jedno. Vjenčali su se nakon 2 godine i krenuli u zajedničku životnu avanturu. A ona im je donijela brojne uspone, ali i padove. Trbuhom za kruhom nakon vjenčanja sreću su potražili u Austriji i Njemačkoj, u kojoj su i proveli radni vijek. Sve su životne izazove, kažu, preživjeli uz puno zajedništva i međusobnog razumijevanja. Malo svađe, malo ljubavi i onda se ljepše živi. Ne možemo skroz živjeti u ljubavi, ne? Šta je? Meni se čini da je više ljubavi nego svađe, jer da toga nije bilo, ne bi inače ni došli do 50-godišnjice braka. Sve su to prenijeli i na svoju djecu, sina i kćer, koji su im podarili 5 unučadi i 2 praunučadi. Da se mora voliti, ponekad malo se svađati, ali u biti uvijek nekako se skupa složiti, da ne smiješ biti pre... Kako da kažem, samo na sebe da misliš. Brak je jedna skupina, tako da ja, uvijek ima malo nešto bolji dani, malo loši dani. To je to. Za nas je to nešto predivno. Želim i meni i mom bratu i nam, puno nama, da dožive ti 50 godina braka. Obljetnicu koju rijetki parovi dožive proslavili su u krugu obitelji i prijatelja. Sretni što su ih sve uspjeli okupiti na jednome mjestu i zajednički proslaviti svoju ljubav. Prekrasno, prekrasno. Ne mogu vam opisati. To je nešto predivno. Pa treba to stvarno. Boriti se u životu nije lako. Imaju tu svoju djecu, imaju svoju unučad, pravu unučad. Evo, stvarno smo je 45 godina prijatelji. To nam je jako drago da je to opstalo i nadam se da će to i dalje tako ostati. U vremenu kada se u Hrvatskoj svaki treći brak raspadne, a partneri imaju sve manje razumijevanja jedno za drugo, vrijedi poslušati savjet za dugovječan zajednički život. Pomaže on meni puno, ja. Danas nema ni muške ni ženske, danas. Jer da toga nije bilo, mi smo sami dvoje bili u Njemačkoj, mi nismo imali nikakve pomoći od nikoga. Ako on meni neće pomoći, šta sam ja mogla sama. Tako da smo mi stvarno zajedno sve radili i mi smo non stop zajedno od prvog dana, gdje god ide mi smo zajedno, mi se ne razdvajamo. Za svoga Marka gospođa Gizela kaže da je najbolji suprug, otac i djed, pa ne treba sumnjati da ljubav i nakon 50 godina plamti istim plamom. Jedino što im nedostaje su, kažu, djeca koja su ostala živjeti u Njemačkoj. I baš zato ovo zajedničko okupljanje još više cijene. 50 su sretnijih godina proživjeli, neka im sve ostale budu još sretnije. Dragi gledatelji, došli smo i do kraja kronike. Ostanite s nama na Plavoj televiziji, a mi se vidimo opet za tjedan dana.